Khan rekao uvodno, imamo jako dobre brojke i baštinimo jako dobre odnose sa Republikom Slovenijom, našim prvim susjedima, našim dobrim prijateljima. Kao što je ministar Khan rekao, na nama je da radimo klimu i okruženje za dodatno poticanje investicija. Suradnja je višestruka, od turizma, proizvodnje, prerade i tako dalje, u energetici također, i nadamo se da ćemo sve te vidove suradnje dodatno unaprijediti, jer mi kao male zemlje, kao članice Europske unije, kao prvi susjedi smo pozvani i prirodno je da imamo jako dobru suradnju u svim svijetu. Što se tiče robne razmjene, nama je Slovenija treći vanjsko-trgovinski partner, odmah iza Italije i Njemačke, koje se smjenjuju godinu za godinu, jedna je druga na prvom i drugom mjestu, ali konstantno je tu Slovenija kao naš treći vanjsko-trgovinski partner. Imamo jako dobre brojke u vanjsko-trgovinskoj razmjeni s njima, ali isto tako moram reći da i investicije koje se događaju iz Slovenije u Hrvatsku, iz Hrvatske u Sloveniju, ukazuju u biti da ta blagodat Europske unije koju imamo tu, da smo jedinstveno tržište, da smo ono za što se mi kao male zemlje u Europskoj uniji borimo na našim vijećima ministara, da cijela Europska unija ostane jedno jedinstveno tržište kako bi mogli imati jedinstvene cijene, mogućnost otklanjanja teritorijalnih prepreka. Mi kao susjedi smo to dokazali kako bi to trebalo funkcionirati na nivou cijele Europske unije, a od toga će naravno benefite imati naši građani.